Drago mi je što vas vidim u sunčanom Šibeniku ovako puno uz malih evo, poteškoća što smo imali tehničkih. Pa šta i nije nešto, kažu da, da ono prve te neke vijesti, prvi mačići se bacaju u vodu, pa je to je skroz ok. Ono što danas vam želimo reći ovdje iz Šibenika je prije svega da ja kao kandidat na listi koalicije Rijeke pravde i SDP-a nisam jedini koji je iz Šibenika na toj listi. Tu mi je posebno zadovoljstvo i posebna čast predstaviti Ivanu Vučenović sa moje lijeve strane i Petra Vrvila s moje desne strane. I ono što zapravo želim reći da smo nas troje garancija da kogod od nas troje bude u Saboru, budemo jaki glas i čvrsti glas za Šibenik. O jednoj mjeri koja mislim da je iznimno bitna na nekoliko polja života, odnosno donijeće plus ne samo u ekonomskom smislu, odnosno ostavit će više novca u džepovima naših građana, već mislim da je to jedna snažna demografska mjera i mjera koja će spriječiti odlaske mladih iz Hrvatske, ako želimo baš i iz naših Šibenika. Naravno, radi se o mjeri gdje ćemo samo izdvajanjem 1% iz proračuna državnog učiniti to da vrtići za roditelje djece koji idu u vrtiće budu potpuno besplatni.